Il nord Abruzzo. Невероятно. Il Malù. Невероятно. Svi pate za Crnom Gorom, istok i zapad. Nevjerovatno, Crna Gora pati od sebe, ali ne za sobom. Nevjerovatno, Srbi bi od nje najrađe napravili Srbiju. Nevjerovatno, Albanci Albaniju. Vjerovatno, Bosanci, Bošnjaci Bosnu. Nevjerovatno, svak nešto, svakom nešto ne ostade ništa. Nevjerovatno, svi pate za onekim, a Crna Gora ni za sobom. Amen.